Pozdrav, ja sam Islan na Inspektoru i današnjem kratkom videu ću vam predstaviti BMW serije 1 oznake 120D sa motorom snage 140 kW. Vozilo je u ovom paketu iz 2016. godine te ima 157.000 prijeđenih kilometara. Od važnije opreme na vozilu možemo istaknuti prednja LED svjetla, prednja svjetla za maglu, prednje parkirne senzore te radar za adaptivni tempomat. Vozilo dolazi na aluminijskim 18-inčnim naplacima sa Michelin Pilot Sport 4 ljetnim gumama. Vozilo u dobrom stanju, stražna stakla su tonirana. Straga, možemo izdvojiti stražnja svjetla u LED izvedbi. Također stražnje parkirne senzore. Vozilo u dobrom stanju, bez nekih znakova oštećenja. Evo ovdje imamo manje oštećenje na prednjem blatobranu. Vozilo smo također provjerili i sa mjeračem za debljinu laka kako bismo utvrdili da li je na vozilu bilo nešto naknadno lakirano. Straga, M sjedala, otvori za ventilaciju, stanje kao novo. Sprijeda, sva četiri podizača su električna. Retrovizori su elektropodesivi i sklopivi. Vozačevi su vozačevo sjedalo podesio po visini. Bočnice praktički kao nove, naslon za ruku. Evo, vozilo ćemo sada pokrenuti. Uredno radi. Nema nikakvih grešaka na instrument ploči. Ima kompletnu servisnu povijest. Od važnije opreme možemo izdvojiti kožni multifunkcionalni volan sa adaptivnim tempomatom, Harman Kardon ozvučenje, GPS navigaciju, automatsku dvozonsku klimu s grijanim sjedalima. Vozilo je naravno automatski mjenjač, crni krov iz M paketa. Evo, vozilo smo također provjerili i sa našim dijagnostičkim uređajem te smo utvrdili da na vozilu nema nikakvih grešaka. Odličan mali sportski kompakt iz BMW-a, super performansi i štedljivog motora. Ovaj automobil možete rezervirati na Neostaroj platformi, na njega vam nudimo 6 mjeseci jamstva, te ga je također moguće financirati putem leasinga. Očekujem vas na probnoj vožnji, hvala i lijep pozdrav.